Pozdrav svima. Evo u ovom videu ću kratko definirati pojam inflacije. Dakle, što znači inflacija, što je zapravo uzrok inflacije, koje su posljedice inflacije. I sad kažem kratak video zato što ja sam ovo skratio sa jedno pa sat vremena predavanja na koliko će ispast ovaj video. Dakle, ima puno više naravno priče, dosta je kompleksno i puno se pitanja otvara kad krenete to definirati. Pa recimo ja vas sad pozivam, ako hoćete izvući maksimum iz ovog videa, napišite svoju definiciju za inflaciju, šta vi mislite sad u glavi šta imate i koji su uzroci inflacije. I vidjet ćete koliko će vam se pitanja početi otvarati i da puno toga zapravo ne znate. E sad, ja sam se pripremio naravno za ovaj video, pročitao sam dosta i proučio ovu temu. I ono što, naravno slušao sam na televiziji i radiju što ljudi pričaju i moj nekakav dojam je dakle, da većina ljudi koja priča na televiziji, radiju i u novinama o inflaciji, da zapravo ne razumiju što inflacija je. Pa recimo kad čujem da inflaciju uzrokuje kolebanje na tržištu ponude i potražnje, jel svega, dakle da je to uzrok inflacije, ili da je rat uzrok inflacije i slično, onda mi se čini da ili ta osoba podrazumijeva jako puno toga da svi koji slušaju to znaju, što je mala vjerojatnost zato što praktički svaka druga osoba priča tako, znači da oni ponavljaju neće riječi, ili da uopće ne razumiju. Ja bi evo, dao ruku u vatru da ovo drugo da ljudi uopće ne razumiju, jer ja se slažem da rat može uzrokovati inflaciju, međutim ne onu inflaciju kako ova druga osoba ima definiranu u glavi. Zato što se ne slažemo kod definicije što je to inflacija. Evo, tako, to je ključna stvar. Ajmo prvo definirati što taj pojam je, pa ćemo onda vidjeti da li rat može uzrokovati inflaciju. Može, ali bilo što može uzrokovati inflaciju. Evo. Odnosno bit input da se inflacija dogodi, da tako kažem. Dakle, nije uzrok sam po sebi, to je opet razlika, nego input nekome ko stvara inflaciju. Dakle, to je sad bitna razlika. Ok, dakle, evo, vi sebi napišete svoju definiciju inflacije i što je uzrok, pa ćemo vidjeti kako će to do kraja videa izgledati. Ok, dakle, ja ću prvo krenuti sa nekim standardnim definicijama koje možemo naći na stranicama Europske centralne banke i na stranicama Hrvatske narodne banke. I Europska centralna banka kaže da je inflacija opće povećanje cijena. Ok, i sad praktički ne treba dalje ništa definirati, ako je to svima jasno, da znači opće povećanje cijena, zovemo još i inflacija. I onda oni kažu tu dalje, u tržišnom gospodarstvu cijene dobara i usluga se mijenjaju, jel dakle mijenjaju se, neke rastu, neke padaju, što je jasno. I inflacija je opće povećanje cijena dobara i usluga, a ne povećanje cijena pojedinih proizvoda. Što znači da ova druga rečenica zapravo na neki način pobija ovu prvu ili nisu povezane, ili zapravo ove uopće dvije rečenice nemaju veze praktički u mojoj glavi sa nekom definicijom koja je korisna. Onda dalje kažu, zbog inflacije za 1 euro možete kupiti manje nego što ste za isti iznos mogli kupiti jučer. Drugim riječima, inflacija smanjuje vrijednost valute tijekom vremena. Ok, znači opće povećanje cijena uzrokuje da novac vrijedi manje. Sad to je malo ovako nespretno, ja bih rekao složeno, to je kao neka tautologija, pa da, cijene rastu, što znači automatski da moram dati više novaca, dakle, čovjek bi rekao da novac vrijedi manje. Da, samo šta je stvar, što za mene i jedno i drugo su posljedice nečega temeljnijeg. Pa onda pitanje koje se nameće zapravo, a što uzrokuje opće povećanje cijena? Dakle, koji je uzrok općeg povećanja cijena? Jer ako opće povećanje cijena je direktno vezano sa tim koliko novca morate dati za nešto, jel? Onda očito nešto dublje uzrokuje te dvije stvari. Jel? I puno drugih, naravno. E sad, šta kaže HNB? Kaže da pojam inflacija se odnosi na situaciju kada u gospodarstvu raste opća cijena dobara i usluga koje potrošači kupuju u nekom razdoblju i to dovodi do smanjenja kupovne moći domaće valute, stoga potrošači iz mjeseca u mjesec trebaju platiti više za istu košaricu dobara i usluga. Dakle, malo je to drugačije rečeno, ali otprilike isto. I sad ovdje dalje sa HNB-ovih stranica, kako se mjeri inflacija. Ja sam stavio to u navodnike zato što mislim da to nije adekvatna definicija, ovo sve skupa meni osobno nema smisla. Kaže ovako, da se inflacija mjeri pomoću indeksa potrošačkih cijena, to je Consumer Price Index na engleskom, možda vam je to poznato, koji služi za usporedbu sadašnjih cijena dobara i usluga s njihovim cijenama iz prethodnih razdoblja. I u svrhu mjerenja stope inflacije u Državnom se zavodu za statistiku prati kretanje cijene košarice koji čini oko 890 raznih dobara i usluga koje prosječno hrvatsko kućanstvo kupuje. E sad, je li to 500, 1000 ili 890, potpuno svejedno, ali postoji neka košarica koja jedne godine vrijedi 100, a druge godine vrijedi recimo 120. I onda mi zaključimo da je inflacija bila te godine 20%. Ili u bilo kojem periodu, mjesec dana, svejedno. Dakle, to bi čovjek rekao sada inflacija. I onda, ono opet što se mene nameće kao pitanje, ali što uzrokuje taj porast? Dakle, nešto mora biti uzrok da se košarica sa 100 povećala na 200.
Jer to je kao opći porast cijena, ali pazite, dakle, to je opći porast. To je kao nekakva plima koja diže sve brodove ili spušta, oseka. Jel? Dakle, nešto uzrokuje to dizanje i spuštanje svih cijena. Dakle, to je ono što mene zanima i to je bitno da razumijemo da bi mogli uopće adekvatno reagirati. Jer ako ljudi na pozicijama moći, odgovornim pozicijama u društvu jel, ili bilo kojoj organizaciji koji upravljaju kompleksnim sustavima ili krizama ne razumiju što je uzrok, a što je posljedica ili uopće ne razlikuju uzrok i posljedicu ili misle da jedna posljedica uzrokuje drugu, što može biti, jel, ali da sad ne širimo priču, nego da ne razumiju uzročno-posljedični niz, jel, što utječe na što i u kojoj mjeri, jel, tako dalje, onda to nije dobro za upravljanje tim sustavom ili tom krizom. Dakle, ti ljudi nisu adekvatni amri za upravljanje tom krizom. Tako da kad se čovjek nađe u situaciji da samo ponavlja šta mu netko kaže, to nije dobro. Znači on sam bi trebao se maknuti i odstupiti s tog položaja i kaže, gle, ja to ne razumijem uopće. Ja samo govorim šta mi kažu, ja to samo vama komuniciram i očekujem da svi tako ponašate, a niko ne zna zašto. Ja. Dakle, to je ključno za prepoznati. Pa ja vidimo sad malo detaljnije definirati tu inflaciju, pa ću ja prvo reći što inflacija nije. Dakle, inflacija nije opći porast cijena dobara, usluga, proizvoda, itd. I sad pitanje, kak ja sad govorim suprotno centralne banke i HNB-a. Ja ne znam zašto oni stavili te definicije tamo, ali mislim da te definicije nisu adekvatne, zato što inflacija nije porast cijena dobara i usluga, već opći porast cijena je samo jedna od posljedica nečega. A to nešto bi ja nazvao inflacija. Dakle, uzrok povećanja cijena je inflacija, a cijene se samo povećavaju zbog kao posljedica te inflacije. I posljedice inflacije su razne, od toga da se smanji povjerenje institucije u valutu, recimo, pa ljudi se drugačije ponašaju u smislu štednje, ulaganje, tako dalje. Dakle, puno toga se poremeti i onda ispadne iz ravnoteže, da tako kažem, i onda može se cijeli sustav raspasti. A što zapravo inflacija je? Pa inflacija je povećanje količine novca u opticaju u ekonomiji. Jer sama reč zapravo govori inflate, kao napuhati, isto kao širenje svemira, kao inflatorna nekakva teorija, da se svemir širi, pa tako i količina novca kad se povećava, to je zapravo inflacija. Jel, dakle, to je bitna stvar. I to se zove kolokvijalno tiskanje, jel, novca, štampanje. I to bez obzira na oblik novca, jel, to digitalni ili tiskani novac, poanta je da ga ima više u ekonomiji i ganja isti broj proizvoda, dobara i usluga istu količinu. Jel. Pa na primjer, ako je ove godine bilo 100 novca, ili prošle godine, a ove 120, onda je inflacija 20%. E sad, je li to dobro ili loše? Pa to ne možemo znati, jer nam fali širi kontekst i razumijevanje puno drugih stvari, ali može biti dobro, može biti loše. Tako da, ono što je isto tako bitno prepoznati je da mi u Hrvatskoj, po mom mišljenju, osjećamo posljedice tuđe inflacije, i to primarno Sjedinjene Američke Države i Europska unija. Dakle, oni su štampali ogromne količine novca i te novac su ono, dijeli šakom i kapom za koje kakve aktivnosti koje puno ih nema uopće smisla i nije stvorena nikakva vrijednost koja bi popratila stvaranje te nove količine novca. I ako imate takav raskorak, dakle da vrijednost ne prati količinu novca, onda je to posljedica, dakle to je nekakav raskorak koji negativno utječe na povećanje cijena i tako dalje. To se, ta informacija se širi, dakle, kroz cijeli sustav nekako inherentno. Tako da mi zapravo smo žrtve tuđe inflacije. Ja sumnjam da kod nas Narodna banka tiska novce bez veze, da, mislim, ne znam točno kako oni rade, ali nije ni važno, znam da drže stabilnost tečaja, stalno prate da bude sve stabilno i poanta je da imamo stabilnost u ekonomiji, tako da bude, kako bih rekao, neutralna. Da sve se prepusti, ajmo reći, ono, varijacije u cijeni, da se prepusti tržištu, slobodnom tržištu, pa neka se ljudi, ajmo reći, dogovore implicitno koje su cijene i tako dalje. Dakle, to je bitna uloga. Ja mislim da to je zapravo glavna uloga, ako hoćemo imati prosperitetno društvo, koristeći monetarni sustav, da mora biti zadržana stabilnost. A sve ostalo, gdje se novac tiska da bi se neki drugi ciljevi ostvarili, ima negativne posljedice. Mi naravno možemo tiskati novac da financiramo rat. To se događalo u povijesti više puta i zapravo jedan od glavnih razloga je upravo to da imaš neku dominaciju nad nekime, pa onda sa valutom to pokušaš napraviti. No dobro, dakle, to je povećanje količine novca. U idealnom slučaju novac pokriva točno vrijednost koja postoji u vidu resursa, proizvoda i usluga. I tu ću sad reći percepcija vrijednosti, zato što, iako ću kasnije govoriti samo o vrijednosti jer je lakše, ali percepcija vrijednosti je zapravo ono što možemo mi nekako definirati. Dakle, ako ja imam ovu olovku i vama hoću tu prodati za olovku za 10 kuna i vi kažete može 10 kuna za olovku, vi imate svoje razloge zašto ste to rekli, ja imam svoje razloge zašto prodajem za 10 kuna, ali smo se mi dogovorili da vrijednost u našim očima ove olovke je 10 kuna, odnosno predstavljena je sa novčanicom 10 kuna. E sad, da nekom drugom idem prodati ovu olovku koji ima recimo 10 puta više novca od vas, on će reći, ako mu ja kažem, evo ti za 100 kuna, on kaže, pa dobro, ajde može za 100 kuna.
Dakle, to je stvar percepcije vrijednosti. Mi možemo definirati bilo koji proizvod, ajmo reći objektivno, iako to je uvjetno rečeno, koliko on vrijedi, s obzirom na utrošene resurse, vrijeme, radne snage i tako dalje, pa onda boca vina košta recimo 50 kuna za proizvod. Grožđe, ne znam, radnici u vinogradu, radnici u vinariji, hrastove bačve i tako dalje. Ali onda kako objasniti da neke boce vina koštaju 500 eura ili 10.000 eura i tako dalje. E sad vidite da tu je ljepota u oku promatrača, dakle percepcija vrijednosti dolazi od pojedinca. Dakle, ja mislim da meni više vrijedi, ne znam, ovaj mobitel nego neki drugi mobitel. A neko će reći da njemu mobitel ništa ne vrijedi, nego će on rađe kupiti, ne znam, 10 prepelica pa je uzgajat za jaja, na primjer. Sad može biti svašta. I ljudi su različiti, svako ima svoje preference. Tako da, to je neka percipirana vrijednost, ali recimo da novac, dakle, mora pokriti svu vrijednost koja postoji. Dakle, to je bitno. I sve što odstupa od tog ravnotežnog položaja može biti loše, ali ne mora nužno. Tako da zamislite recimo inflaciju kao kad trčite prema cilju i sad vidite ono da ste blizu cilja i hoćete biti prvi, ajmo reći, i onda potrčite tako da gurnete glavu naprijed i noge moraju pratiti. Onda nekako natjerate se da noge poprate tu glavu i da pobijedite u trci. E tako je sa inflacijom. Dakle, netko, sad ću reći netko, jel, naštampa hrpu novaca i plasira ih na razne načine, kroz kredite, direktne poticaje, subvencije, bespovratna sredstva, što je najgore moguće u kontekstu inflacije, jel, dakle posljedice inflacije, i natiska ih i pusti u ekonomiju i onda se zapravo nadamo da će ljudska aktivnost potaknuti tom novom količinom novca, da će popratiti i, kako bi rekao, anulirati to povećanje. I onda tak stalno guramo tu glavu naprijed, svake godine malo više, kroz razne kredite i tak dalje, ili dug i nešto. I onda zapravo ekonomija na taj način raste jer pokušava popuniti tu prazninu koja je stvorena. Sad taj gap, taj raskorak između količine novca koji ne pokriva više jedan na jedan vrijednost koja postoji. Tako da to je ono što mislim da na taj način treba sagledati. E sad, što bude ako ima previše novca? Pa ako ima previše novca u odnosu na količinu dobara, proizvoda, usluge i tak dalje, taj novac vrijedi manje. Zašto? Zato što ganja istu količinu roba i usluga i onda ljudi to nekako primijete, vidjet ću sad tako reći, i onda cijene krenu rast. Dakle, štednja onda je u problemu, ljudi se ne kreditira itd. Sad, ako je to umjereno, to ljudi neće ni skužiti. Dakle, to je sad stvar opet da ljudi ne prepoznaju da se to događa. I zato je ovaj alat inflacija vrlo učinkovit u gospodarskom rastu, kad ljudi to ne vide i ne percipiraju. A sad kad percipiramo u ovom periodu što se sad događa, onda je to problem. Tako da, što bude sa štednjom, recimo, ako inflacija 100%? Znači, ja imam sad 100 kuna koje sam stavio na štednju i sljedeće godine inflacija 100%, sve cijene je otišle duplo gore, a ja praktički mogu upola manje kupiti s tih 100 kuna. Ili ako, recimo, vama dam 100 kuna posudim, vi potrošite danas kad su cijene, jel, recimo, olovka je 1 kunu, kupite 100 olovaka, i za godinu dana vi meni vraćate tih 100 kuna, kada vam je plaća narasla duplo i vama je to sad duplo manji trošak praktički, a ja sa tih 100 kuna mogu duplo manje kupiti, ne. Znači, vidite gdje je problem. Znači, ljudi onda kao ne žele štediti, nego hoće uložiti u nešto, jel? Pa ne isplati se kreditirati ljude, zato što ćete dobiti manje u povratu. Jel? Imate slučaj Jugoslavije, jel, kad se Jugoslavija raspadala, pa su ljudi otplaćivali kredite za vrlo male novce, jer inflacija je bila tolika da praktički svi dugovi su pobrisani. Što opet ima smisla, dakle, nekad se to svjesno radi da se resetira sustav na taj način, pa se ljudi opet oslobodi za novi ciklus stvaranja, ali pa sad ulazim već u neke vrlo apstraktne priče oko toga kako se upravlja ljudskim društvom na temelju vjerovanja itd. Ali to ću isto spomenuti, ali to je bitna stvar. Dakle, to je ono što ljudi koji upravljaju ekonomijom danas kuže. Dakle, mi više ne upravljamo ekonomijom kao u Sovjetskom savezu gdje ste imali doslovno nekakav centralni komitet koji nešto u tablicama vodi, kvote itd. Pa to nema smisla, to nije moguće da ljudi rade. Već danas imamo, ja bih rekao, paradigmu da ne upravljamo na taj način, nego upravljamo sa kompletnom tom nevidljivom rukom, jel, tržišta, gdje dajemo velike inpute tipa, aha, ok, idemo podići inflaciju, da ljude malo povučemo u ovu stranu, ili strategija da ulažemo u obnovljive izvore energije, pa tu utrošimo hrpe novaca, ljudi se prekvalificiraju, dakle, onda vi sa te visoke apstraktne razine koje zapravo niko ne kuži, upravljate sa civilizacijom gdje hoćete da ide. Pa tako može biti rata gdje treba, tako može biti bolesti gdje treba, tako bude šta god hoćete, može biti. Dakle, ja sad kažem šta može biti, nešta je, ali sad ja razmišljam da sam ja na poziciji tako visokoj moći, znači imam hrpu ideja kako bi ja to napravio. E sad, nekom se to ne bi svidjelo, ali gledajte ovako, ljudi koji upravljaju sa šumom veliko, njima nije bitno što skresaju negdje par stabala, dok god šuma lijepo izgleda, jel, ili sa nekim krasnim vrtom. Dakle, sve one divlje grane i živice koje rastu, to treba pošišati da imaš lijep uredan vrt. Ha, te grane koje strže, to su pojedinci koji, ha, njima ne odgovara da budu posjećeni, ali za zdravlje cijelog sustava i šume, to jednostavno je nužno. E sad, što sam ispričao, tako razmišljaju ljudi na vrlo visokim pozicijama moći i utjecaja u svijetu. To nisu ljudi koje srećete po ulici, ali postoje takvi ljudi. Evo, ja sam sad rekao da
ja imam puno ideja kako bi ja to napravio. Sad zamislite da sam ja zaista jedini, jesam ja jedini zaista na svijetu koji tak razmišlja. Pa ja mislim da nisam, jel? Dakle, ima ljudi koji su na puno većim pozicijama moći od mene, a razumiju ove stvari i razmišljaju na taj način. No dobro, dakle, ako ima previše novca, onda to može biti problematično. I zašto? Zato što se mijenja vjerovanje ljudi u to što je i što će biti. To je u svakom slučaju, kad ima više novca i kad ima manje novca. I kad je stabilno. Dakle, mi sa tim elementima možemo utjecati na to što će ljudi vjerovati. Samo pustite određene video serije na televiziji, već mijenjate javno mišljenje javnosti. Dakle, stavite određene zastave na stupove, ljudi se drugačije počnu ponašati. Dakle, ne bi vjerovali koliko je temeljno to da se ljudskom vrstom upravlja na temelju vjerovanja. Dakle, to je osnov svega. E što ako ima premalo novca? Dakle, ako ima premalo novca, smanjuje se dinamika u ekonomskim odnosima, jer jednostavno nema dovoljno novca za razmjenu informacije o vrijednosti. Dakle, ako ja sad hoću, ne znam, prodati nekom janje i taj čovjek nema novce za kupiti, a kaže on meni, ja sad čekaj malo, sad mi Pero treba donijeti novce za drva, a on mora od Đure nabaviti jer Đure isto nema novca, ono, premalo je novca, ne možemo ih naći. Jel? Pa onda sad čeka da on proda njemu jer on ima novce, pa onda taj neki Đuro da Peri, Pero da meni i ja dobijem te novce za janjiće. Majkite, dok se to dogodi, janje je poslalo već ovca. Dakle, to je toliko spor proces da nema smisla. I onda šta se dogodi? Ljudi umjesto tog službenog novca kojeg sad je premalo u opticaju, onda počnu, ono, idu u smjeru Trumpa, recimo. Pa onda kažu, ok, evo ja imam tu drva, imam koze, kokoš i ovce, imam tu nekako grožđe, vino, pa evo šta ti od tog treba, ti meni da, ne znam, šta ti već radiš, evo, dođi naučimo, daj malo instrukcije. I onda ovaj kaže, pa daj mi 2 litre vina, pršut, kukuruze, ne znam šta. Razumijete, znači to je vrlo sporo i neučinkovito. I zato i novac i postoji da bi te stvari učinio puno učinkovitim. Dakle, to je bitna stvar za prepoznat. Dakle, isto tako mijenja, utječe naravno na to kako se ljudi ponašaju i kako će materijalna stvarnost izgledati. Dakle, to sad već ulazimo u apstrakciju, malo filozofiranje, ali to je zapravo ključno, ključno je to. Dakle, što se događa? Znači, novac se tiska, recimo štampa se, dakle, nebitno sad kako, kroz koje načine, to je vrlo kompleksan sustav i namjerno je kompleksan. Dakle, ima ga više u opticaju, to je posljedica tiskanja novca, što je self-evident, da tako kažem, i ljudi to vide. Dakle, i onda podižu cijene i kupovna moć pada. Tako da ja ne bih ovo stavio kao da jedno slijedi drugo, nego to zapravo dvije posljedice istog uzroka. Dakle, novac se tiska, ima ga više u opticaju i ljudi to nekako vide. Šta to znači to? Pa ljudi tu informaciju o vrijednosti koju novac predstavlja vide da ne odgovara stvarnosti. Dakle, postoji, ne znam, određena količina dobara i usluga koju ja imam i sad mi svi dolaze odjednom sa tisućama kuna i hoće kupiti i natječu se. Ja onda gledam, majka, ti izgleda da svi imaju više novaca. Pa i onda kako se svi natječu, jer ganjaju manji, odnosno isti količinu roba i usluga, kaže, pa dobro, ajde dižem cijenu za duplo. I vidim i dalje ljudi hoće kupiti. Ja za 4-duplo. I tako se onda rola ta gruda snijega i to sve više i više izmiče kontrole. A to kad kažem vide, to znači da implicitno kroz interakciju u ekonomiji vide da se svi mogu nešto više priuštiti. I onda cijene počinju rasti. Ako svi mogu doći platiti 1000 kuna za, ne znam, za litru vina, pa onda zašto bi ja prodavao litru vina za 40 kuna? E sad, to je onako implicitno. Ljudi to nekako sami organski shvate. Tako da se, u biti, šta se pokuša napraviti? Traži se neka ravnoteža, jer novac sam po sebi nema nikakav smisao osim da nosi informaciju o vrijednosti. Dakle, to ukratko sad. Dakle, novac sam po sebi ne vrijedi. Dakle, vi da imate milijardu novaca, bilo koji, u svemiru, gdje nemate nikoga i ničega, onda vidite da taj novac nema nikakvog smisla. Dakle, taj novac ima smisla samo u kontekstu ljudske civilizacije, jel, da nosi vrijednost informacije koja je stvorena. Imate video o tome šta je novac, šta je dug, to svakako pogledajte, to sam snimio i to je bitno za shvatiti, ako ćete shvatiti i ovo tu. Dakle, novac nosi informaciju o vrijednosti. Kako to izgleda? Pa 100 nekih novaca, novčanih jedinica, šta god to značilo, eura, dolara, svejedno je, jednako je 100 vrijednosti. Dakle, ovo je, ajmo reći, idealan slučaj gdje jedan novac može kupiti jednu jedinicu vrijednosti. Jedna jedinica novca, jedna jedinica vrijednosti. Ne mora biti jedan na jedan, može biti 1000 novaca za jednu jedinicu vrijednosti, nekakve prosječne vrijednosti, sada ne ulazimo to, ali je stabilno, dakle uvijek isto. Međutim, ako imate 200 novaca od jedne godine do druge godine, a i dalje imate 100 vrijednosti, onda jedan novac može kupiti pola vrijednosti koje je mogao prije. Zašto? Zato što imate duplo više novaca, a imate istu količinu vrijednosti, roba, usluge i tako dalje. I onda nekako ljudi shvate kroz vrijeme, aha, pa čekaj malo, ja ne mogu držati cijenu istu jer ovi me traže više, i onda sami počnu dizati cijene. E sad, potrebno je naravno vrijeme da se informacija o promjeni ovog omjera, jel, dakle, novca i vrijednosti, propagira kroz sustav, ekonomski sustav, a ta brzina je jako bitna. Ako je brzina recimo trenutna, dakle, ovo je sad
karikiram, nemoguće. Dakle, trenutno, i svi vide odjednom, dakle, kroz interakciju u ekonomiji, da ima duplo više novca. Ili neko objavi, evo ljudi, sad ima duplo više novca, sutra bi svi digli cijene, ok, onda duplo cijene gore, na primjer. Karikiram, i ono, ekstremni primjer, neće se dogoditi nikad. Dakle, onda će reakcija isto biti trenutna i cijene će odmah pratiti i tražiti taj ravnotežni položaj, dakle, s 1 na 2 novca. Znači, odmah će ljudi dići cijene, ok, dobro, svi imaju duplo veće plaće, pa sam ja blesav, ja radim za sebe i proizvodim svoju, ne znam, svoja jaja, pa neću sad odjednom dobiti duplo manje vrijednosti, jer će meni ljudi platiti 1 kunu za jaje, i ja kad hoću nešto drugo kupiti, mogu duplo manje kupiti. Onda ja kažem, dobro, ajmo brzo ravnotežu, ja dižem jaja za duplo. I sad imaš 2 kune jaja. Ok, sad smo na istom. Vi imate duplo veće plaće, ja duplo veću cijenu za jaja i sad smo kao di smo i prije bili. Međutim, to ne ide baš tako. Tako da, nikad nije trenutno. E, i zato je zapravo nužno da informacija o propagaciji ovoga raskoraka, odnosno omjera, nije jasna. Dakle, da ljudi to ne skuže i da ide što sporije. I zato postoji taj kompleksan monetarni bankarski sustav koji većina ljudi uopće ne razumije. A kad kažem ne razumije, mislim, ne zna osnovne informacije, a kamoli apstrakciju tih sustava. Ne razumijemo šta je novac. Generalno sad govorim, u školi to nikad ne učimo. Šta je novac, šta je dug, koji su razlozi postojanja tih alata. To su apstraktni alati. I inflacija je isto tako apstraktni alat. Možemo čak reći božanski alati, jer pitanje koje smisli uopće to. To je tako elegantno rješenje za neke stvari, ali ga mi naravno zlorabimo. Dakle, isto kao bilo koja tehnologija ili alat, tako i novac i dug i inflacija se mogu zlorabiti i naravno da se zlorabe. Tako da inflacija je jedan od tih konceptualnih apstraktnih alata kojima se upravlja ljudskom aktivnosti. Dakle, i to je pozitivno dok ljudi nisu svjesni i dok neko to nekada ne zlorabiti. Jel? Dakle, ako ja sad hoću financirati svoja politička obećanja, pa ja naravno mogu natiskati novaca. To duše Hrvatskoj to ne može baš proći jer mi ovisimo puno više o drugim faktorima nego sami sebi, ali recimo Amerika, Europska centralna banka i tako, dakle, ti neki entiteti mogu naštampati novaca, da tako kažem, koliko god hoće i financirati šta god hoće. Pa onda mogu obećati ono, svašta ljudima i doslovno naštampati novce i to podijeliti. I ljudi će misliti da su nešto dobili, ali zapravo dugoročno su izgubili svi. Dakle, i ovi koji dobivaju su izgubili jer su i prevareni i medveđa usluga im je učinjena i puno drugih loših stvari. Samo to zahtjeva duboko promišljanje da čovjek to shvati. Dakle, slično kao novac i dug, to su konceptualni alati za mijenjanje materijalne stvarnosti, a koji se temelje na karakteristici ljudskih bića da vjeruju. Evo, ključno temeljna stvar koju moramo razumjeti. Dakle, većina onoga što mi ljudi radimo je temeljeno na vjerovanju. Dakle, kad malo razmislite što vi danas ćete napraviti na temelju zaista razumijevanja i poznavanja stvarnosti u kojoj živite. Pa evo, ja ću za sebe da vrlo malo toga. Otići u trgovinu i kupit ću, ne znam, šta god kupim, jer vjerujem da je to zdravo, da je to neko provjerio i tako dalje. To je samo ono banalni primjer, ali dakle, puno toga radimo na temelju vjerovanja. Ali neke stvari ne možemo tako, ne bi smjeli tako, jer onda puštamo drugome da odlučuje mjesto nas. Jer ako ja vjerujem da će neko napraviti bolje za mene nego ja sam, onda sam ja u problemu. Ja sam si sam kriv ako to prepustim nekom drugom. Tako da tako mi treba. Evo, znači, kako si sjeo, tako će žeti. Dakle, to su sve konceptualne alate. Novac, dug, imate video, dakle, novci, dug koji sam snimio, mislim da je važno da pogledate. I vjera, dakle, šta je vjera, religija, crkva, pa da vidite, svi mi vjerujemo, sam pitanje u šta i ko će administrirati tu vjeru, da tako kažem. Tako da to si svakako pogledajte. Tako da evo, ukratko, dakle, u najkraćim crtama, evo, vjerujte mi, izbacio sam jedno 10 slajdova. Znači 10 slajdova koji bi možda detaljnije to objasnili, ali ja mislim da je ovo core. Dakle, ovo je temeljna poruka koju sam htio prenijeti i nadam se da mi je bilo dovoljno jasno i da razumijete o čem se radi. I sad pogledajte svoju definiciju koju ste na početku napisali, da li ste razmišljali možda na ovaj način ili možda u nekom drugom smjeru. Tako da, evo, nadam se da je ovo bilo korisno i zanimljivo. Hvala vam na vremenu i pažnju, vidimo se sljedeći put. Pozdrav!